Za većinu ljudi počeci su dana obična rutina. Iako svi imamo svoje brige, kod osoba sa invaliditetom te su brige potpuno drugačije. Ono što je za većinu nas rutinska radnja koja se prilagodimo u par sekundi, za njih može postati pravi izazov koji zahtjeva pripremu i planiranje. A za neke se situacije i nemoguće pripremiti. Prema Konvenciji UN-a o pravima osoba sa invaliditetom, svaka država potpisnica, u koju spada i Hrvatska, osobama sa invaliditetom treba osigurati pristupačnost. Ali koliko god se o tome naveliko pričalo u javnosti, u praksi su stvari drugačije. To možemo promijeniti prilagodbom, izgradnjom okruženja, prijevozom i informacijama koje su dostupne svima. Jer osobe sa invaliditetom ne traže posebna prava, već mogućnost da ravnopravno sudjeluju u svim područjima života i budu neovisne. Iako se čini kako je to prepreka koju smo u 21. stoljeću trebali odavno savladati, ona još uvijek postoji kao izazov našem društvu koji tek trebamo riješiti. O svakodnevnim problemima osoba sa invaliditetom ne trebamo pisati romane. Dovoljno je da zamislimo kako je hodati u njihovim cipelama barem jedan dan. Tada bismo mogli vidjeti koliko smo daleko od pristupačnosti koja bi svima trebala biti osigurana. Pravo na dostojanstvo, informacije, obrazovanje, slobodu kretanja te uključenost i sudjelovanje u životu zajednice temeljna su ljudska prava. Nažalost, osobama s invaliditetom neka od tih prava često nisu dostupna. Osvijestimo ih i uklonimo barijere. I ne zaboravi, promjena kreće od tebe.